Pa evo, velika mi je čast što imam priliku ovdje govoriti na temu HRT-a. A zašto? Zato jer HRT meni nije dao da govorim. Ali u biti nije samo da meni nije dao da govorim, nego nije dao da govori bilo kome tko se suprotstavljao njihovoj viziji Hrvatske i svijeta. Njihovoj viziji Hrvatske i svijeta. Tko god je drugačije razmišljao, nije dobivao medijski prostor. Bez obzira bio to profesor Lovrinović, koji ima duboko neslaganje s monetarnom politikom koja se provodi zadnje 22 godine, bilo da je to gospodin Glasnović, koji spominje pomor 4,5 milijuna Ukrajinaca pod Staljinom. Ali što se događa? Dame i gospodo, mi sutra da ne možemo uvoziti hranu, a s obzirom na to u kakvom nam je stanju poljoprivreda, taj isti pomor bi zadesio i nas. Nažalost, zar to nije šokantno? Znači, naša država se nalazi u totalno ovisnom položaju, vlastitu hranu ne proizvodi, uvozi vodu, uvozi novčanice, znači novčanice hrvatske kune mi uvozimo iz Njemačke. Evo novčanica od 200 kuna, OEPS Austrija. Znači voda se ne isplati proizvoditi, novac se ne isplati proizvoditi u Hrvatskoj, odnosno jeftinije je kad se uvozi. Dame i gospodo, zašto se tom ludilu ne stane na kraj? Zašto o tim temama nema javne rasprave? I zašto? Ma naravno, zna se zašto. Zato jer kad bi se o tome govorilo, kad bi se na to ukazivalo, tada bi javnost shvatila gdje je glavni problem. A trenutno, zahvaljujući toj propagandnoj mašineriji sa Prisavlja, javnost još uvijek živi u podjelama iz prošlosti, nesvjesna toga u kakvu nas budućnost vodi garnitura predvođena trenutno HDZ-om. Ta budućnost, odnosno naša sadašnjost, nam se prikazuje kao vedra i vesela. Međutim, kada pogledate prosječan život hrvatskog građanina, koji ne zna otkuda će platiti račune, koji ne zna otkuda će platiti kredite, koji ne zna kako će pronaći posao, jasno je da HRT ne oslikava tu sliku. Pa vi imate situaciju gdje je skoro 200 tisuća ljudi napustilo našu zemlju. Je li to ozbiljan problem? Je li to ozbiljan problem što ljudi dan danas, dok ja ovo govorim, autobusima odlaze iz naše zemlje? Zašto o tome nema javne rasprave na državnoj televiziji? Zašto se taj problem na HRT-u ne percipira? Odnosno, kome nije u interesu da se o tome govori? Kada je bila zadnji put rasprava na HRT-u po pitanju kopanja po kontejnerima i skupljanja flaša? Te teme, a radi se o ozbiljnom problemu jer tisuće građana od toga preživljava, nikad nije bilo na dnevnom redu HRT-a. Niti se tražilo rješenje. A zašto? Zato jer je poniženje građana od HRT-a prihvaćeno zdravo za gotovo. Dame i gospodo, do kada ćemo zatvarati svoje oči, do kada ćemo se praviti slijepi i do kada ćemo dozvoljavati da mala grupa ljudi manipulira sa 4 milijuna ljudi i da trovači medijskog prostora poput Marijana Hanžekovića gospodare i caruju medijskim prostorom i da na kraju krajeva njegova vizija Hrvatske je i vizija HRT-a. Pazite ovaj apsurd. Marijan Hanžeković je čovjek koji je omražen u hrvatskoj javnosti. Mason. I on utjeruje ovrhe dan danas za HRT.
I dan danas on utjeruje ovrhe za HRT. Stvorio je milijune na tom poslu. Nas koji smo se tome suprotstavljali nikada nismo mogli dobiti prostor na HRT-u. Nikada. Zašto? Zašto tema modela prisilne naplate ovrha na HRT-u nikad nije mogla doći na dnevni red HRT-a? Zato jer je HRT leglo korupcije i nepotizma po svim uredničkim osnovama. Nažalost, jedina objektivna, odnosno relativno objektivna stvar na HRT-u je vremenska prognoza. Je vremenska prognoza, dame i gospodo. Moja iskrena nada da će jednog dana HRT postati ono što bi trebao biti, a to je javna televizija u službi javnosti. A ako se svi možemo složiti oko toga da ona trenutno nije javna televizija u službi javnosti, već instrument u rukama elite koja preko te i pod navodnicima javne televizije zagovara svoje interese, stavove, poglede i viđenja, zašto se onda ne postavi pitanje ukidanja TV pretplate? Ako HTV zastupa interese američke vlade, privatnih banaka i stranke na vlasti, zašto onda te tri grupacije nisu oni koji financiraju HRT? Kada bi američka vlada izravno financirala HRT, skupa sa bankama privatnima čije interese HRT također štiti, ovršitelji poput Hanžekovića, mogli bismo i njih tu ubaciti, i znači stranke na vlasti, tada bismo mi mogli reći, ha ok, oni to plaćaju, pa sukladno tome program ide njima na ruku. Ali mi imamo situaciju gdje su građani prisiljeni plaćati pranje vlastitog mozga, vlastitu indoktrinaciju sa pogrešnim stavovima. Naši građani su žrtve neviđene medijske propagande. I rezultat izbora vam o tome sve govori. Mi znamo tko je Hrvatsku doveo do ruba ponora, odnosno koje dvije stranke su za to najodgovornije. Ali iz izbornog ciklusa u izborni ciklus te dvije stranke redovno dobivaju izbore. Zato nisu krivi građani, nego HRT. Nažalost, bojim se da novi ravnatelj, odnosno novi vršitelj dužnosti ravnatelja HRT-a nema namjeru postaviti to pitanje, odnosno dovesti u pitanje tu i takvu uredničku politiku, programsku politiku koja po svemu sudeći pretvara HRT, odnosno čini HRT svime osim javnom televizijom. I ja ne znam zašto se to uopće zove javna televizija. Niti javnost bira urednika, to jest ravnatelja HRT-a, niti HRT se bavi bitnim i krucijalnim temama, niti je objektivan. Znači, radi se o doslovce propagandnom kanalu gdje građani vlastitim novcem financiraju vlastito uništenje. Hvala.